Što više objašnjavate sebe, ljudi vas često manje poštuju. Većina misli, ako objasnim svoje namjere dovoljno dobro, ljudi će me razumjeti. Ali psihologija ljudi funkcioniše drugačije. Kada stalno objašnjavate, pravdate se, dokazujete svoje namjere, ljudi počinju osjećati jednu stvar – nesigurnost. I upravo zato tihi ljudi često djeluju mnogo moćnije. Većina ljudi ne objašnjava sebe zbog logike, objašnjava zbog straha da će biti pogrešno shvaćeni, odbijeni, osuđeni, odbačeni. I zato pokušavaju kontrolisati tuđe mišljenje, govore previše, objašnjavaju svaki detalj, pravdaju svoje odluke, nadajući se da će ih ljudi razumjeti. Ali što više pokušavate uvjeriti ljude u svoju vrijednost, to više djelujete nesigurno. Jer psihološki jaka osoba ne osjeća potrebu da konstantno dokazuje sebe. Manipulator veoma brzo primijeti kada osoba ima potrebu da se stalno pravda, jer tada zna, ta osoba traži odobrenje. I upravo tada počinje psihološka kontrola. Manipulator namjerno izaziva krivicu, tjera vas da se objašnjavate, pomjera granice, testira koliko ćete tolerisati. A vi trošite energiju pokušavajući dokazati da niste loša osoba. I upravo tu većina izgubi emocionalnu kontrolu. Jer osoba koja se stalno pravda, polako počinje gubiti vlastiti autoritet. Tihi ljudi često djeluju sigurnije. Ne zato što znaju više, nego zato što ne osjećaju potrebu da objašnjavaju sve. Oni razumiju, neće vas svi razumjeti. I to ih ne uništava emocionalno. Psihološki jaka osoba ne ulazi u svaku raspravu, ne dokazuje svoju vrijednost svima, ne troši energiju na ljude koji su već odlučili kako vas vide. I upravo zato tišina često djeluje moćnije od 1000 riječi. Jer mir pokazuje kontrolu. A konstantno objašnjavanje često pokazuje unutrašnji strah. Najveća promjena nastaje kada shvatite, ne morate biti razumljivi svima. Ne morate opravdavati svaki svoj izbor, ne morate objašnjavati svoje granice, svoju distancu, svoje ne, svoj mir, jer ljudi koji vas zaista poštuju neće tražiti da dokazujete svoju vrijednost konstantno, a oni koji žele kontrolu nad vama uvijek će tražiti još objašnjenja. Postoji trenutak kada ljudi osjete da vaše raspoloženje zavisi od njihovog mišljenja i upravo tada se odnos mijenja. Kada previše objašnjavate, tražite potvrdu, pokušavate biti shvaćeni po svaku cijenu, ljudi počinju osjetiti psihološku prednost nad vama. Jer osoba koja očajnički želi odobrenje, vrlo lako postaje emocionalno zavisna od reakcija drugih ljudi. I tada nastaje problem. Počinjete analizirati svaku poruku, razmišljati šta ste trebali reći, osjećati krivicu bez razloga, objašnjavati stvari koje ne morate objašnjavati. A ljudi veoma brzo osjete kada se bojite izgubiti njihovo mišljenje. I upravo zato mirni ljudi djeluju moćnije, jer ne pokušavaju stalno kontrolisati kako ih drugi vide. Ljudi često misle da moć dolazi iz glasnoće, ali psihologija pokazuje nešto drugo. Osoba koja ne reaguje impulsivno, ne pravda se odmah, ne objašnjava svaki svoj potez, djeluje emocionalno stabilnije, a emocionalna stabilnost stvara autoritet. Zato neki ljudi postanu nervozni kada ste previše mirni, jer ne mogu čitati vašu nesigurnost, ne vide potrebu za odobrenjem, ne vide emocionalnu paniku. I upravo tada odnos moći počinje da se mijenja, jer osoba koja kontroliše svoje emocije automatski djeluje jače od osobe koja pokušava kontrolisati tuđe mišljenje. Najveći mir dolazi kada shvatite jednu brutalnu istinu. Neki ljudi su već odlučili kako vas vide i nikakvo objašnjavanje to neće promijeniti. Možete objašnjavati satima, dokazivati svoje namjere, pokušavati biti savršeno razumljivi, ali osoba koja želi pogrešno da vas vidi uvijek će pronaći razlog. I zato psihološki jaki ljudi štede energiju,
Ne pokušavaju pobijediti svaku percepciju, ne pokušavaju natjerati svakoga da ih razumije. Jer prava snaga nije kontrolisati tuđe mišljenje. Prava snaga je ostati miran čak i kada vas ne razumiju. Većina ljudi cijeli život pokušava biti prihvaćena, izbjeći osudu, objasniti sebe svijetu. I upravo zato izgube sebe, jer osoba koja stalno traži odobrenje, polako zaboravi vlastiti unutrašnji glas. A najopasniji trenutak nastaje kada tuđe mišljenje postane važnije od vašeg mira. Zato psihološki jaki ljudi nauče jednu stvar. Ne morate se objašnjavati svakome. Ne morate dokazivati svoju vrijednost. Ne morate trošiti život pokušavajući da vas svi razumiju, jer osoba koja zna svoju vrijednost ne osjeća potrebu da je stalno objašnjava svijetu. Ako vas je ovo potaknulo na razmišljanje, pogledajte naš novi, detaljniji video o ovoj temi na kanalu Treba da znaš.